Najvažnije da prvo središ glas. To je najvažnije u našem istoriji. Ako nisam zaboravio. Ne, da zaboravite ja. Ne zaboravite? Možda kada se zaboravite, gdje njih predvajite? Ne može da stvari pogodna prema drugu. Mora se da to ponovo prevalja. Pa dobro. Evo, na primjer ovo. Napraviš panicu. Ruka, igla. Možda ga okreziš kako god hoćeš. To je, na primjer, ova. Sad se vidi, sad pravimo pa nešto drugo.